Dragi moji, evo nas danas u Ćojluku, opet u našem Srebreniku. Kao što možete vidjeti iza mene, došli smo da snimimo jedan jako zanimljiv bračni par koji ima jako bogato životno iskustvo, pa smo došli da ih upoznamo i da popričamo o svemu tome sa njima. Imaju također i jako lijepo i sređeno i bogato uređeno dvorište, pa ćemo naravno malo i o tome danas da popričamo sa gospođom Rahimom, koja je veliki ljubitelj cvijeća. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro, kako si ti? Evo, dobro je. Evo ovako, mi smo opet tu kod vas malo nekim drugim povodom danas. Pa evo, za početak možda za naše gledalce da nam se predstavite. Ja sam Šilić Rahima iz Ćojluka. Domaćica sam. Vi? A ja sam Šilić Meho iz Ćojluka, domaćin. Ne sebi. A opština je Srebrenik, zna se. Ovdje sam se rodio, ovdje i živim. Gdje sam radio, to je drugo. I o tome ćemo, naravno. O tome ćemo. U penziji sam od 95. Invalidska. Tad sam imao oko 50 godina. To sam teški invalid. Pa eto, dobro je kad sam izdržao, ali Bog me čuva, naprimao sam se penzije, dobro. To je malo ko da voli, ko da je godina, ali ja sam zdrobljen. Ali ima Allah, on čuva svakog groba. Svi smo njegovi i svi smo isti kod njega. Tu nema protekcije, nema podmijetit, potplatit, da bi bolje pazio na nekom. Nego ko svojom zaslugom šta zaradi, zasluži, tako Bog i nagradi. Mi smo prezadovoljni, ja i moja hanuma, pa i sa zdravljom smo dobri i sa svime. A to nam je Bog dao. To je od njega. Uvijek kažem, elhamdulillah, šta sam radio, gdje sam radio, da sam ostao ispravan, dobro. Evo ovako, da ja vas pitam, koliko vi godina imate? Ja imam 72. Maša, vi? 76. Sad će imati 28. septembra 76 godina. Maša. Lijepe godine, lijepe. Pa dobro sam, dobro. Jedino kičma je otišla, ali ne boli me. To je najbitnije. Opet je dobro, jel da? Najbitnije, evo imam u treću nogu, s njom se odavjerujem se na ovu treću i dobro. Ovu treću nogu mijenjam, evo, pola puta sam mijenju. Ode, skrati se, slomije se, ali mora se kupi drugo. Ima zamjene, jel da? Ima zamjene. Dobro je. A koliko godina ste u braku? 54. godina. E sad da ja vas... U septembru bi 54 puni. Maša. I kako je? Do sad prelijepa, Maša. Ne urekla se. Super. Baš sam htjela to da vas pitam, pošto danas to, ono što kažu, ovako pukne, jel da, ti brakovi, da vidimo malo kako je to kod vas. Onako kad se možda malo posvađate ili se ne slažete u nekim mišljenjima. Dobro, mi do sada što god smo kad sjeli da se dogovorimo, zamisli, tu smo se dogovorili. Nismo se tu prepirali, svađali. Dobro, bude i nekad malo prepirke, ali tu nije svađa. I to je normalno, kod svakog bude, jel tako? Jest, kod svakoga bude ti prepirke. A ovako, do sad, mašala, ne ureklo se, sve je bilo dobro. Da čujemo vaše mišljenje, Meho. Moje mišljenje? Znaš kako je mišljenje moje? Ne bi je dao, kad mi ko dao tri, nek su i ljepše i mlađe i prida još. Ne bi nje dao za tri. I prida još, znaš šta je prid? Još parama da dadne. Nemoj toliko, pa odvešće me. Toliko je zaslužila, nek vodite jako, Kad ti najviše treba, ja. Joj, treba. To je lijepo čut, pogami. Svaka čast. Bila je otišla kod unuka, imamo dvije unuke u Austriji, studiraju. Pa ona i Čiju otišli su 5 dana su bile. Ja imam jednog unuka ovdje, jutro se došao noćio njeđi. Čije noćio, pitaj Boga. Aj, nema veze. Otišao je Legove. I ja i on bili, pa ona je nama sve pripremila. Nije to to, jel da? Nije, Boga ne. Kažem ti, ne bi je mogao pozariti kakih. Znam joj je, naravno, znam joj sve. Ko bi to opet sve iz početka učio, jel da, kakav je ko? Pa ja mi ovo sve znam sve i mane i dobro i sve znam. Znam gdje ću stati i dokle ću i sve. Eto, ovo je jedna fina poruka i za naše gledalce. Znači, svi trebamo ovako, jel tako? Tako bi trebalo. Trebalo bi tako, ali eto kako je krenulo, Bože, na hajr. Ne znam ja, ovo je nenormalno što je krenulo, nenormalno. Žao mi je, svakog žao mi. Ali eto, Bože moj, taki, ne znam, da li je to od Boga, da li je od naroda, da li je... Ja mislim da pokvari internet sve ljude i svu djecu i sve žene, sve pokvari. Tu je i ovi mobiteli i interneti i sve. Amor, više žene pokvarile preko ovije mobitela, ne bi ljudi. Da vam pričamo, mi smo iz ovog sela oboje rodom. Ona je tam negdje napol sela bila, sad je ovdje. Bilo nam je teško sastaja se, ne daju. Olja kroz bašća, ja odijem, odam, isplaniram, kudam ću, kroz grah. Kroz grah i znam šta ona radi, u njevi nosi šljive, beru šljive dole, ona iznosi kući gori, ja čekam, tako i tu smo si zaručili u gravu. Tu sam mi za ruku dao. Kako je to bilo? Ispričajte nam. Kako je bilo? Pa bilo je, zabranjuju, nisu moji zabranjivali, ali njezin kao... Ne znam ni ja zašto joj ne daju, da se joj nekako raditi. Bila je mati bolesna. Ja, bila je mati bolesna, nekako raditi. Ako ona ode, imala je sestru, mala bila još. Nije bila za kuće, ali to pomagala je i ona koliko je mogla, dijete je bila. Pa zabranjivali su, pa ja iziđem, ona ode u njivu daleko, tam ima iznad sela, pa ja odem pa čekam da ovi ne budu. Pa znao sam... I kad trefimo se, ja vičem, imaš pismo od onoga, od nekoga, kao nisam ja njoj mušterija. Neki drugi, pa pozdravio te, pa, a nije bo, kaki, ne bi ja pozdravio od drugoga ni u ruku. Ne bi ni prenijeli, jel da? Ne bi ni prenijeli pozdrav od drugoga. Nego ja, da se ne sjećaju oni, neće joj dati i zavlijeći, nikuda. Nego ja opet bio sam malo polopo. Mama se otac bio puno strog. Otac je bio strog, nije dao. Znao sam se snova čutove. Nije nikad dozvolio da se njeko uda, da kad hoće, u mene sestra najstarija, udala se o 16 godina, ukrala se 3. On nije se ljutio se sila, ali opet se je pomjerio brže nek meni. Ja kad sam se udala, on je se ljutio meni 3 godine. Rodila i dijete. Nije se pomjerio, jedva se pomjeri. Otišla ja, bilo jesen, brala se šljive, grah, žito se trgalo, sve rodilo, a nema nikoga, on sam i djed star bio. I on je ljutio se zato što nisam čekala dok se to sve uradi, pa da otišla smo je šljive, kaže, na Alaginu šljivu, sve karalaga. I tako je to bilo i pomjerio se, onda smo mu... Onda nas je, me se čini, najviše volio, kako sam ja primijetila, mene i mog čovjeka. I tako je to prošlo. Dobar je bio. Dobar je bio. Bio je jako dobar, samo je bio strog i boljio se prijašnji ljudi. Bilo je i pilo se. Ja sam malo pošio i popit. Pa volio društvo, pa to on mislio, kasnije je vidio da sam ja dobar, da sam, nisam taj isvijet dođe pa kaže došla za lolu, otišla za barabu, a kakava rababa, evo miran bio kumeleć. I kako da se oni odljute, kako je to bilo? On je, imala ja jednu od maternog brata, snaha, to je dajnica moja. I ona je s njime. Ona je njega napojila i tam vam i ona je mene došla po ume. Nije to daleko, tam kod džamije, iza džamije odmah. I odmah smo mi tam iza džamije. I ona je po ume došla i ja i dijete i dajnica moja dolodimo i tako. On je to dijete prihvatio i kad je se rastrijeznio, opet je rekao bio, nisam se ja pomjerio. Onda je ja počela ići, ništa nema više ljutnje nikakve. Znači, opet je to sve bilo što bi naš narod rekao na fakali, jer vidimo šta ste, hvala Bogu, sve izgradili i do čega ste došli. Vjerujem da je to sve bilo s nekom ljubavlju. A znaš šta, ja sam sa svekrvom svojom živjela 16 godina, on je bio u Njemačkoj. Bila mlada ko kap, od 17, nepunija, nije mi bilo 18, a tek nastala i udala se. I ja sam, on je otišao kroz 2 godine možda u Njemačku, ja sam ostala. Bio je sve kad živ, on je umro. On je umro, 3 godine smo bili s njime, kad sam ja došla. Onda je sve krva iza njega, 16, znači 19 godina sam bila s njima u ovome. On je umro, ona je bila još 16 posle njega. I tako da sam ja nju služila ko... Eto, ko svoju djecu, kad kupam djecu svoju, kupam i nju. Svaki put. Ona je bila ko ruža, eto, nakićena, oprana, čista, gotovo joj, kad hoće leć, napravim joj mjesto gdje će leć, onu posteljinu pomaknem kad ustane. Ja sam pravila jednu kuću, on je meni slao pare. Ja sam se sve brinula. Eto, neko mi priča. Ona je s voloma išla... Nije mogo kamion dalje iz rijeke, nije ni traktor, nije mogo ništa mogo. Samo konjska kola. Samo konji i volovi. Nemoj se kad čupak ne lezi. I ona je s voloma, dođe materijal do u rijeku i ona dovlači vango s voloma. Ona je išla. Ja s obom. Sve, ona izbačila. Ono kuć ko smo pravila kad smo ovu, onda je mogu kamion. Ja, onda je materijala i opet sam ja se brinula sve. Ovo sve što se napravilo... Ja sam samo para slavo. To zaradi... I vodu čak, bačve. Majstori rade, ja vodu dovlačim, dijete malehno. Pravim jelo, 3 put se jelo, nije kusa 2 put. Kad majstori rade, 2 put se jede i dočkuje se i posle 5 sati jede se i one odoši. 3 put i načali mi. Oba put, kad sam prvu kuću i kad sam i ovu kad sam pravili, mi nije tad niko naćeo, majstori dolazili. Ovo je štala bila, ova zgrada što je sam, to je dograđivano i pripremljeno, sad je kuća. Tam su krave bile. Bikovi. Bikovi i sve. Tamo smo jednu sobu mi majstorima napravili, oni su tu i načali. Ja kad se ova kuća pravila? Ova kad je kuća pravljena. Okišala se, koga ću majstora naći, u Ljenobu dodijemo, dobar je majstor i ja govora, šta misliš ti, ja sam kao dijete, od sata on je meni pravio kuću. Ko će gazda pisat sata? Ti ćeš pisat, ti radi, kad radiš, znaš koliko si uradio, toliko i piši. Ako me šta prevariš, misliš namjerno, neš ti halalit, a platit ću. Nisam nikad ne pomislio, jako je dobar čovjek bio, on je i radio i pisao i na kraju ona je isplatila njemu kad završili i otišao on kući, tam se preračunuo, nije u redu račun, a on je i računuo i sve, dođe kući, imao fiću on, ne znaš ti šta je fića, ne zna ona, najmanje auto, znam, fićo, Fiat, najmanje, jedno nije manje, mora stati ukola konjska. Dođe, viče, gazdarice, nije račun u redu kao ti si, računo, eto, računo je opet. I kad je računo, oj, gazdarice, ja tebi trebam vratiti, vidi sudbine, eto, a pošten je čovjek bio. Pa bio pošten, ne ima nikoga. Ne, nisam nikad pomislio, a tu ne bi niko dao on sebi piše i koliko je uradio i sve, ali ja ću te platiti, a ja znam da nisu ti ljudi takvi, to su dobri ljudi, jako dobri. I tako, on vrati njoj, ne znam koliko je, glavno je vratio, a došao bio da još njemu se dadne i kad je računo, moram ja tebi vratiti i vratio joj. Vrijedni smo svi, nema da se falimo mi, vidi se da smo vrijedni i tako, eto, to sve bilo. Bog dao berećet i halal i zdravlje nam dao Bog. Mi smo prizadovoljni sa svojim zdravljom. Nismo posve zdravi, ali eto kad ne piješ nikakve lijekove. To je predobro. Hvala dragom Bogu, eto, tako je. Vi rekoste da ste bili u Njemačkoj. Jeste li bili oboje ili samo vi? On je, a i on je. Bio sam prvo ja, dugo vremena. Ja sam samo preko ferija kad dođe, ono, 3 mjeseca, dojede mi djecu, 2 djece, imamo sina i čije. I budu, našao sam ja posle stan, pa imaju su kud doći i tu sam ja živio, a prije sam bio u Samačkijem, dok sam u početku, dugo vremena. I tako da su oni meni dolazili preko ferija. Mater dadnem nekome da se brine, ili sestrama, ili nikome nisam, ostavio je da nema ona baška svoj džeparac, a baška onome ko će da joj izmeti, da joj što će raditi. Nek su to njezina djeca. Ja se primio, ja hoću da do kraja života, da i tako to 3 mjeseca uvijek dadne o njoj ostavim da ima ona pare, a ko se brine, baška njemu daje, koje hrani, pere i tako. A njoj ima svoje, ona. I oni kad uvoju nama, joj, težak je život bio. Ko se nema, oj, nije dobro, kad Švabe izbaci, nam je šta je tam, mi stranci, jagma je na onome, izabjeri sebi. Pa mičo što je bacio ovo, ona je oprala, pa vidiš ti ovo je kunovo. Pa jest kunovo očistile žene naše operu, nema se. E kasnije smo jedni po jedni, kako je ko bolji bio, uzmali sebi stvari, dobre, nove, namještaje i tako. Bilo je posla lijepo onda, ali dugo vremena. Pa mi dođemo, doveo njihar, ja i djecu jedno vrijeme bili su. Primim platu i sjedemo mi za stol, nema tu para, ne mora biti. Nama najmanje. Raspodijelimo na kamaricu, ovo je ovome, ovo ovde, ovo je nama za hranu. Najmanje je nama, ali provučemo mi se. Pa bilo je vremena, nema se, gosti dođu, nije bilo ni telefona prije nego bahneti iz daleka po 50, po 100 km iz daleka. Uvijek imaš za goste da moraš imat, da osjetlaš obraz. I kobegi ja uzmem, a nisam bez piva mogu biti, ima jedno pivo jeftino. Sebi ću ja uzeti ovu, mogu ja, a uzet ćemo malo bolje, nek imamo, da ne damo obraza ukaljati. Jedno vrijeme sam ja pio, viče, ne mogu ni ja ovo piti. Pa ne valja, ne bi ono bilo 10 maraka gajba da je ono dobro, a ono 16, 17. Ne bi, ne mogu, i posle sam i ja prešao na ono bolje i... Kako je vama, gospođo Rahima, bilo bez njega kad on ode tamo prije? Znaš šta, nisam nikad ni pomišljala da mi je bilo teško. Onu djecu hranila, imala svekrvu, imala obaveze. Hranila krave 2, uvijek imala ovce, kokoši, bibe, što god je postojala, imala sam, hranila, radila sebi žito, krave hranila, kupila sijeno, sve. Nije bilo ni na umi što sam sama. Niste imali viška vremena, je li tako? Nisam nikad imala viška vremena da razmišljam nešto o nekim glupostima, da ko što sad preposlano i samo misli bez veze i razmišlja, sebi napuni glavu i dođe do svačega. Ja sam sve gledala da šta skućimo. Nismo pošli od ništa. Kao šta je nula? Ja. Nula je ništa. Nula ništa. S nule smo krenuli. Rekao sam kad sam tražio posla da dopo puta kartu vadim da bi mogao sebi malo hljeba uzeti. Sama hljeba. Valja meni čitav da on biti utuzi. Ali nema. Uzajmio pare i hvala Bogu. Onda smo djecu ostavljali kod mog brata i kod snahe. Oni su bili jedno vrijeme u našoj kući. 84. ja sam otišla, ostavili smo djecu. Ekrem je bio malo s nama dok nije u armiju. Posle armije je opet bio tu kod kući. Nije prošlo puno, ženio se. A u mene moja Alena, ona se zove Alena, vičimo je Lila. Ona je 8 razreda završila i ona hoće nama i gotovo, ne mereš je. Mi smo nju odveli, ona je u školu tam nastavila, a on nije nikad imao papira za vrijeme rata. Kad je zaratilo, on se oženio 90. I ono kad je tek... Kad su rodari izginuli, ti se nesili, ti se mlada. Ja, 90. oni su izginuli. I mi smo njih Arsnahu i Ekrema tam. Bili su oni 10 godina, rodilo se 2 djece, 2 unuka rodili tam i oni su se vratili. Onda sad, posle toga, on je radio u Sloveniji, malo vude u nas u Bosni, tako da je sad u Austriji radi, u Njemačkoj, na terenu, u Sloveniji, kako će. I tako, eto, bore se za sebe, samo za sebe. Mi ovo što je od njegove plate i penzije, ovo sve. Sve, niko nije marke, nismo tražili, nismo gledali u koga. Samo hajte vi, morate sebi. E da ja vas pitam, hoćemo li mi sad malo prošetati po dvorištu da vidimo. Ja sam tamo najavila da imate puno ovog lijepog cvijeća i odmah mogu zaključiti da ste ljubitelj toga, jel tako? Hoćemo, naravno, hoćemo. Gdje ste nabavljali to, kako sadite? Tu sam ja samo jednu imala sadnicu i ja sam to sve množila sebi sama. Da? Sama kalemila i gajala i šišam i tako, eto sve. Sve je to moja škola. Vi to znači održavate tako fino? Ovo sam vidjela na televizoru, ovako ja sebi napravim. Odgojila ovo okolo i napravila. Super. Samo ovo cvijeće kupim u proljeće, to što je isto cvijeće. A ovo sve ja sebi sjeme osvakle, gdje god vidim lijepo cvijeće, donosim kući i posijem u proljeće i to mi nikne. Sad je malo one sunce spržilo, ali opet je dobro, ima uvijek cvate čitavo ljeto, od aprila sve cvate. Sve. Jeste li uvijek i kao mlađi voljeli cvijeće ili? Ja sam uvijek volila cvijeće, imala sam uvijek cvijeće, a nisam imala voliko. Da. Ja, uvijek sam imala. Znači od malena je ta ljubav? Od malena. Imali smo i kod matere, nije bilo, Bog zna, cvijeća različitog, ali imali smo. Uvijek i mene to volja, ja to volim, ja to sve sadim, plijevem, zaljevam, nije mi ništa ni teško, sve to je. Nije vam teško ni održavati, ni saditi, ni ništa? Ništa, ja i sad kad vidim da je tek niklo, ja ga rasadim, hajde do zime, neka ga isvaće. Svaka čast. Znači ovo cvijeće koje vidimo tu, to je i ovo tamo. Samo to je isto cvijeće, samo što je tamo više bijeloga. To kupim, a ovo je sve što se kaže od mog sjemena što ja sebi saberem i posije, proizvede. Oti hađibeze, isto i njiharo kalemim i oni se mogu kalemiti. Što god, more se sve kalemiti gotovo, sve. Bez razlike, samo treba znati i imati volju za tijem. Bez volje ništa, je li tako? Bez volje ništa ne ima, ništa, nikakve, šta imaš. Na ulazu, možemo li to da vidimo? Može, eto sve. Samo u nas je vode puno, kamen, pritoplo. Onda reto dadnemo vode, potrošimo mi dobre pare za vodu, ali ne ima veze, ja sam prizadovoljna. Ovo mi je novo cvijeće kadifica, to mi je lijepa boja, tu sam uzela jedan struk i ono je meni osjemilo, ja sam sad napravila više ovi boje mi dobre. Imao kadifice 3-4 vrste. Da. Ima svakakoga, eto, svakakog ima. Vidimo, vidimo. Neka lijepo je u prolazu, kraj ove kuće ne može se mašiti, definitivno. Ostane baš upadljivo. Jes, svako ovi gleda, svako kaže lijepo je kogod. Jest. Eto, prođe, hvala svakome. Ovi sam novi krug napravila, to je prva godina. Da, da. To ću opet napraviti, počela sam sada isto da napravim onu ogradicu. Jes brdo, ali nema veze, bit će lijepo. Bit će lijepo tu. Još i mama, sad ću. A ovo gore, gospodine Meho? Ovo drveće sam ja zasadio, ovo sve što ima ovako ovdje, i manje i veće. I odhranio sam ja tu. I ljepši izgled imamo sad. Jest, jest. Pošto mi volimo prirodu, pa u gradu mi ne bi mogao ponuditi niko imanje, neke ono vrednije. Za ovo, ja ovo volim. A imam, hvala Bogu, i ja imanje lijepo. I imate, Boga mi, kako ne imate? A kažem, ne bi mogao... Ne bi se mijenjali, jel da? Ne bi se mogao mijenjati. Isto ko što sam rekao za ženu. Ne bi kad bi 3 dao... Znači, sve mi dirajte, ali ženu i dvorište ni slučajno. Svaki. I kad ste vi ovo sredili, koliko ima vremena? Joj, pomozi mi, ima... Svake godine pomalo, ovo što je manje, to je kasnije. Prvo sam uzeo bio Borića, išao u rasadnik, u Rahić. I zasadio Borić, ali ne možu ovce naiđu, izgrizu vršiku i ne mere rast. Eno, ostalo je nekako ona i ima takije. A sve sam bio Borića zasadio. I nije moglo ja lipe, javor, trešnja, svašta nema kako nema drveta. Samo neke drvo, nek raste. I neka je lijepo, jel' tako? Lijepo, Boga mi, u dvorištu, a lijepo kad se pogleda iz dvorišta. Pogledam, ovdje gore ležim, imamo ležaljke gore, ja kad pogledam, ovdje živim i rođen, pa Kosina ovako skroz gore, daleko pod Kosinom, pa meni to drago, u tome uživam, šta ja znam. Grad je grad, ali ja ne volim, ja volim živjeti na selu. Prirodu. Imamo mi puno posla, ali mi uranimo, rano ustanemo, popijemo kafu i mi krenimo, dogovorimo se šta će on uraditi. On meni samo što pokosi travu po dvorištu, ostalo je moje sve. I mi opet ležimo. Čitav dan do pridmraka, onda ustanimo, nahranimo, imamo 3 mace i cuku. I mi onda večera i to je sve... Sve se stigne, je li tako? I sjedi i ode se svukud i dođu nam gosti i tako, eto. Da nismo nikad gotovo sami. Da, svaka čast, Boga mi, lijepo dvorište, lijep život, lijep brak, zdravlje vas služi, što je najvažnije, je li tako? A mogu reći da vas sigurno služi zato što ste uvijek bili tako i dobri i pomagali, sve se to vrati, je li tako? Zahvalni smo. Koga treba pomoć, hoćemo pomoć, koliko smo mi moćni, ne gledamo, hoćemo, volimo pomoć i volim poštene ljude, ima ljudi koji hoće pomoć, neko ne mere, neko neće, to ja znam, ne mogu se petljati ni u čije stvari, ni mišljenje, kako ko, ni mogućnost, ni... Eto, ja da vam se zahvalim sad što ste nas i primili ovako fino i što ste nas ugostili i dočekali sa kafom i sa kolačima i Boga mi što ste tako fino pričali s nama i ispričali se i eto ja šta drugo da vam poželim osim da budete još puno godina tako zdravi i da možete sebi još da sredite ovako. I eto, hvala vam. Hvala i vama puno, da ste i vi zdravi, živi svi. Ako Bog da, amin. I vi bili zdravi, veseli uvijek. Zato ste vi još, ali ako Bog da. Pred vama je život. A nama koliko bude Bog naredio, toliko nema više. Biće, ako Bog da, zaslužili ste vi to. Da samo budemo ovako da hodamo, da moramo od sebi, oko sebe, eto. Zapamtit ćemo mi, ako Bog da nam praunča, kuću zapišaju. Ako Bog da. Ako Bog da. Želimo vam mi da zapamtite. Amin. Jedan je oženjen, pa naskoro će možda biti praunuče, ako Bog da, nadamo se s Božijom pomoći. I tako je to. Hvala vam puno, da ste nam zdravi, živi, uvijek bili veseli. Eto, dragi moji, završili smo i ovu priču danas, a do neke naredne šaljem vam puno pozdrava.